Dzieli moimi potomy. Mislim da bi bio puno nervozniji da krećemo u nekakvoj drugoj grupi. Jesi li ikad do sada u svojim pripremama u sportskoj karijeri prolazio nešto ovako zahtjevno? Kako biste to mogli usporediti? Da, mislim da je teško to reći. Ovo je tijekom jednog posjeta mojim prijateljima u Ministarstvu obrane iznio tu ideju i mislim da je ovo idealan spoj toga, da podijelimo jedni i drugi svoje iskustvo. Hoću vam napraviti da se svi vidite, ovako se ne vidite. Hvala, živjeli. Vidimo se na oltari. Thank you.